što će sigurno biti u fokusu naše pažnje i našeg djelovanja u narednom periodu, a to je nabavka helikoptera za potrebe policije, za potrebe civilne zaštite i Univerzitetskog kliničkog centra, našeg onaj famozni zlatni sat, s obzirom da je na disperziju općina veličinu našeg kantona, imaće i tu svoju ulogu. Dakle, ići ćemo u pravcu nabavke helikoptera za narednu godinu i tražit ćemo da ta stavka bude u nacrtu budžeta ili u prijedlogu do završetka, do usvajanja budžeta da nađe svoje mjesto i ićemo u pravcu nabavke dodatnih dronova za potrebe naših policijskih stanica. Vi znate kakve su naše općine na nivou kantona, imaju dakle velike površine, dronovi će biti od koristi naravno za civilnu zaštitu, za ove aktivnosti, da ih tako nazovem, gorskih službi u tom dijelu. Dakle, potrebe je sigurno da ima financijskih sredstava, hvala Bogu imamo, budžet nam je, evo i danas smo ga rebalansirali na način da prihodovna strana raste i ima prostora da u tom pravcu idemo i sigurno je da ćemo to i raditi. Danas smo tu inicirali da imaju 2 mjeseca policijska uprava, Ministarstvo unutrašnjih poslova i 2 mjeseca napravi dobre planove, dobre analize, dobre uvide i da nam predlože set mjera koji podrazumijeva i normativni okvir. Mi moramo uspostaviti tu vazduhoplovnu jedinicu ili je zapravo pozicionirati u propisima na način koji će omogućiti uopće njeno djelovanje, a posebno da to bude optimalno i kvalitetno djelovanje, da ljudi prođu odgovarajuće i obuke i tako dalje. Mi ovdje imamo određena i znanja, i iskustva i reference kad su u pitanju naši kadrovi, ali potreban još značajniji